Tvrtka KTC ove godine obilježava 30 godina od osnutka. Jedna obiteljska priča započela je davne 1992. godine. Dug je to put od početka poslovanja, isprepleten s mnogo izazova u izgradnji uspješne domaće kompanije koja je postala vaše omiljeno mjesto za kupovinu. Danas KTC ima trgovačke centre diljem središnje i sjeverozapadne Hrvatske sa sjedištem u Križevcima. Za 30 godina poslovanja donosimo vam priče iz KTC centara. Dio te priče nisu samo naši dragi kupci i djelatnici, već je tu i specifičnost grada, njegova povijest i okolica. Zajedno slavimo jubilarnih 20 godina KTC-a Zabok. Krajem 19. stoljeća, prolaskom, odnosno gradnjom pruge kroz Zagorje, započeo je razvoj Zaboka. Uz kolodvor izgrađena je u međuratnom razdoblju i tvornica tekstila, što je bio začetak industrializacije. Okosnica kulturnog života svakako su i gradska galerija i gradska knjižnica, koje nude cijeli spektar i cijeli niz događanja i eksponata. Zabok je danas centar, urbani centar života. Središte je zdravstvenog, kulturnog, zabavnog, obrazovnog i društvenog života. U trgovačkom centru KTC Zabok zaposleno je, uključujući sve poslovne jedinice, ukupno 50 djelatnika. Šestero djelatnika radi od prvog dana, znači 18,5 godina, a jedan od tih sam i ja, koja sam na radnom mjestu direktora robnog centra od 2003. godine. Ja sam ponosna što radim u firmi koja uspješno posluje dugih 30 godina i čvrsto stoji na svojim temeljima. Svakako meni, kao i svakom drugom djelatniku, pretpostavljam to čini neku sigurnost u životu, pogotovo u ova teška i turbulentna vremena, i svakako smatram da je to velika vrijednost. Ono što nas razlikuje od drugih je pristup ljudima zasnovan na obiteljskim vrijednostima, kako prema našim djelatnicima, tako i prema našim kupcima. Prema našim kupcima odnosimo se izrazito pažljivo, a prema našim djelatnicima brižno. Tu ističemo posebno neradnu nedjelju i blagdane kako bi naši djelatnici mogli provesti jedan dan u tjednu sa svojim obiteljima. Robni centar i restoran u potpunosti smo preuredili 2017. godine, čime smo dobili preko potrebno osvježenje i zalet za dalje. Ivica Vorih, voditelj mesnice, radim u KTC-u 13 godina. Volim ovaj posao, volim raditi s ljudima, dobro je okruženje, kolege su super. Ja sam Valerija Piljek, radim u centru od samog otvorenja, u 7. mjesecu bit će punih 19 godina. Voditelj sam tehničkog odjela. Jako volim svoj posao jer volim komunicirati s ljudima, volim pomoći. Na odjelu imam još troje kolege koje zajedno funkcioniramo. Volim kada mogu pomoći ljudima u odabiru kupnje. Moje mišljenje o neradnim nedjeljama je super, jer to je dan kad ti možeš provesti sa svojim obitelji. To dragocjeno vrijeme koje niti jedan drugi dan ne može zamijeniti. Ja sam Kristijan Juk, radim u KTC-u 19 godina, a na poziciji glavnog skladištara 10 godina. Imam trojicu kolega s kojima smo si u dobrim odnosima i zajedno radimo, pomažemo si, a ujedno si družimo, kako se zove, poslije radnog vremena, jer smo si dobri prijatelji. Dobar dan, ja sam Ankica, stalni kupac KTC-a od otvaranja dućana. Pratim vaše akcije, jako sam zadovoljna. Kompletnom uslugom, osobljem, nikada nisam doživjela nikakvu neugodnost. Najbolju organizaciju imate rada na blagajnama od svih dućana u Hrvatskoj, vjerujem. Ja sam Nevenka, vjeran kupac sam KTC-a od samog početka. Ne samo dućana, nego i benzinske i restorana. Koristim karticu vjernosti za kupljanje bodova, pratim katalog, sniženja, akcije. Dobar dan, ja sam Stjepan, vaš vjerni kupac, stalni kupac benzinske i KTC-a. Volim u Zaboku najviše kupovati kod vas, jer najjeftiniji ste u Zaboku.
Ja sam Branko, svakodnevno sam kupac ove vaše trgovine i to od prvog dana otvorenja. Imam jako dobro iskustva s vama. Poslije mojeg ovog intervjua nemojte se umisliti, nego nastavite sa ovakvim uspješnim radom pa ćemo i dalje surađivati.